Često i temeljito perite ruke. Čuvajte svoje i tuđe zdravlje. Pazite na zdravu prehranu. Slušajte preporuke liječnika. Vježbajte doma. Budite odgovorni i ostanite doma. Ja sam Kristijan Popovski, kondicijski trener juniora u nogometnoj školi Dinamo. Vježba za razvoj kinestetičkog osjećaja i kontrole lopte. Vježbu izvodimo 30 sekundi, radimo dvije serije i između serija je pauza minutu. U sljedećoj vježbi malu lopticu bacamo u zrak u trenutku kada odigravamo pas po podlozi koji ćemo dobiti od nekog iz naše obitelji ili cure ili tako dalje. Ok, krećemo. U sljedećoj vježbi ćemo napraviti malu progresiju, imamo dvije loptice, u trenutku udarca nogom po lopti, oba dvije moraju biti u zraku i probati ih nakon toga uhvatiti.